upozoriti na dva spina kojima vladajući i njihovi medijski kanali pokušavaju svrnuti pozornost javnosti od tragične činjenice da je uhićen ministar na dužnosti, a da za dlaku nije uhićen potpredsjednik vlade i još jedan ministar, ni dan danas nije jasno zašto nisu odmah uhićeni. Prva je priča oko tome da je najveći problem s kojim se trenutno susrećemo curenje informacija iz istrage. Ja se slažem da je to problem, to se događalo i prije i to se u buduće, nadamo se, nakon temeljite reforme i pročišćavanja pravosuđa, neće događati. To jeste problem, ali to je minimalan problem prema činjenici da vam je ministar na dužnosti uhićen i sproveden u zatvoru. Uz potpredsjednika vlade pod optužbom drugog ministra i ko zna koliko još. Dakle, ne dopustimo da nam se skreće fokus na taj način. Druga stvar, nakon ovog uhićenja, čuli smo spin od strane vladajućih kao oporba, tu su i nas navodili pa i mene po imenice, je napravila kopernikanski obrat, jer do jučer su rekli da pravosuđe nije dobro, da HDZ pod šapom drži pravosuđe, a vidi sad kako uhićuju. Ako malo podrobnije pogledamo što se dogodilo.